Dobar dan. Evo danas ćemo se malo i družiti putem video lekcije. Pokušat ću vam ovom video lekcijom olakšati učenje današnje teme, a to su četiri karakteristične točke trokuta. Radit ćemo središte opisane kružnice, središte upisane kružnice, težište i ortocentar. Pa krenimo. Koristit ćemo se GeoGebrom jer nam je tamo zgodno sve pregledati, konstruirati, dinamična geometrija je, dakle pomicanjem vidimo točno što se događa, kako se te sve veličine međusobno ponašaju i da li doista vrijedi sva ta svojstva koja po definiciji ili po nekom poučku definiramo i zapišemo. Definicija simetrale dužine nam je potrebna jer pomoću nje konstruiramo prvu točku. Svakako ovaj video dogledate, zaustavite ga u svakom trenutku, zapišite potrebnu definiciju, konstruirajte potrebnu stvar koju treba konstruirati, pa onda nastavite dalje gledati video. Dakle, simetralu dužine znamo, to nam je polovište, tu nam je okomica i ovo zovemo simetralom. Evo, to znači interaktivnost, kako god mi pomicali dužinu, uvijek nam je tu polovište i uvijek nam je simetrala okomita. Tu imamo dva poučka o simetrali dužine, koje nam pričaju o tome da nam je ova točka na simetrali dužine jednako udaljena od jedne i od druge krajnje točke dužine. Svakako si to zapišite i isprobajte, istražite. Konstrukcija. Dakle, simetralu dužine znamo već iz osnovne škole kako konstruiramo. Evo, ja ću staviti ovako da se samo pokreće. Dakle, uzmemo u šestar jedan polumjer, zarežemo dva luka, zavodimo šestaru točku B, opet zarežemo dva luka, dobili smo dvije točke kroz koje možemo povući pravac i taj pravac zovemo simetrala dužine. To se svakako napravite i to će vam biti prvi zadatak za zadaću. Dalje, imamo konstrukciju koju samostalno, evo na ovom primjeru ću vam pokazati kako koristiti GeoGebru i koliko vam ona može olakšati rad. Dakle, odaberemo dužinu, vidite, piše odaberite dvije točke ili položaj. Dakle, odaberite dvije točke i nama se nacrtala dužina. Sad moramo simetralu konstruirati. Tu nam kaže simetrala dužine i što moramo? Odaberite dvije točke ili jednu dužinu. Evo, ja ću odabrati jednu dužinu i evo nam naše simetrale. Dakle, s time se malo poigrajte i na taj način definiramo, odnosno konstruiramo središte trokutu opisane kružnice. Nacrtamo jednu simetralu, nacrtamo drugu, konstruiramo u stvari treću simetralu, sve se sjeku u jednoj točki i tu točku zovemo središte trokutu opisane kružnice. Simetrali stranica trokuta sjeku se u njezinom središtu, nazvali smo ga O, ne mora biti. Ovo je formula za površinu trokuta kada je zadan polumjer opisane kružnice, znači polumjer ide iz točke O u točku A i tako svaka. Znači, iz točke O spojnice na vrhove trokuta je uvijek jednaka udaljenost i to je polumjer opisane kružnice. Ovdje možete samostalno opet konstruirati tu kružnicu. Evo, mnogokut. Dakle, mnogokut kada crtate morate se vratiti u početnu točku da ga on onda zatvori, definira. Simetrale, simetrala dužine, jedna simetrala, druga simetrala, nađemo sjecište. Mogli smo i treću simetralu, mora proći kroz isto sjecište. I konačno imamo našu kružnicu, središte i jedan vrh i to je to. Ok. Dakle, to smo konstruirali i napravili smo kružnicu. Dakle, naša prva simetrala je gotova. Aha, tu smo uključili opet. Idemo sad na središte trokutu upisane kružnice. Znači, imamo simetralu kuta. Simetrala kuta je kao i simetrala dužine raspolavlja, ali ovaj put kut, pravac koji prolazi vrhom kuta i dijeli taj kut na dva sukladna dijela. Dakle, imamo dva sukladna dijela, dva sukladna kuta. Pogledajte opet ako što god mi radili, pomicali, dakle možda uspijemo nešto napad, dakle oni uvijek su ti kutovi sukladni. Poučak o simetrali kuta kao i o simetrali stranice priča o točki koja se nalazi na simetrali i koja je jednako udaljena od ovih stranica krakova kuta. Vidite, okomica znači udaljenost. Znači, kad tražimo udaljenost od nekog pravca, dužine, polupravca, uvijek idemo okomito. I to s time se poigrajte sami. Dobro. Znači, radili smo, napravili smo definiciju i idemo sad konstrukciju napraviti.
konstrukcija opet ide kao i kod konstrukcije, kod simetrale stranice. Najprije nacrtamo one što moramo, na čemu radimo simetralu, to je kut. Pokrenut ćemo animaciju. Znači uzmemo, zarežemo luk, tako da odsjećemo dvije točke na lukovim, na polupravcima. Iz te točke uzmemo šestar više od pola, jer inače vidjet ćete neće valjati. Recimo da smo uzeli manje od pola, evo gledajte što se dogodi, onda se ne spaja i onda nema sjecišta i ne možemo povući simetralu. Dakle, morate uzeti više od pola da bi zarezali na jedno na drugo mjesto. Dovoljno je samo jednu točku, jer vi drugu imamo pri vrhu V, znači ova druga onako mora proći kroz ovu točku. I ova je naša simetrala. Ovdje možete samostalno konstruirati simetralu kuta. Ok, i konačno ono zbog čega smo i radili simetralu kuta. Imamo trokut. Dakle, nacrtamo do kraja kutove, nacrtamo pripadajuće simetrale i one se sve sjeku u jednoj točki. E sad iz te točke povučemo okomicu na stranicu, dakle pomoću dva trokuta. I tamo gdje se sjeće, to vam je znači druga točka i ovo je sad tu polumjer. Uzmete u šestar taj polumjer i lijepo nacrtate kružnicu koja mora dodirivati sve tri stranice. I sad imamo tu onu tvrdnju kao i kod opisane kružnice da za dani trokut postoji točno jedna kružnica koja dira sve tri njegove stranice i središte je u biti s triju simetrala kutova. Ovdje možete samostalno konstruirati. Ovdje imate zanimljivi geometrijski dokaz formule za površinu trokuta. Znači, već smo spomenuli jednu formulu za površinu koja koristi polumjer opisane kružnice. E, ovdje sad imate drugu formulu koja koristi polumjer upisane kružnice. Probajte si sami napraviti ovakve dijelove. Trokut razrežite na ove po tri para sukladna dijela. I onda se poigrajte s njima tako da ih pomičete i da u konačnici dobijete... Eto se nešto sad dogodilo, početni trokut, to sam dva puta stisnula, znači idemo na, zdvajamo trokute, onda moramo zrcaliti trokute, pa moramo translatirati trokute, jer ako ih nismo zrcalili, onda su nam ostali tamo, kao malo prije, i zarotiramo ove gore koji je ostao u zraku, i imamo stranica jedna puta druga, i to nam je upravo to. Konačno smo dobili formulu za polumjer, za površinu trokuta, pomoću polumjera upisane kružnice. Mislim, ovdje morate znati sve tri stranice, kao i kod polumjera opisane kružnice, ali je ova formula dobra za traženje baš polumjera kružnice kada imate već površinu, što ćemo uskoro vidjeti kako ćemo i to dobiti. Svojstvo srednjice, definicija srednjice i poučak o srednjici. Srednjica nema ni jednu karakterističnu točku, ali se koristi često puta u nekakvim zadacima, konstrukcijama i slično, tako da je dobro naučiti definiciju srednjice. Znači, to je dužina koja spaja polovište dviju stranica i svojstvo srednjice, odnosno dva poučka o srednjici. Jedan poučak kaže da je to dužina koja prolazi polovištem i paralelna je sa stranicom trećom. I druga stvar, da nam je ta udaljenost od tih polovišta jednaka točno polovini paralelne stranice. Dalje, imamo još jednu točku, treću točku, to nam je ortocentar. Dakle, ortocentar je u biti sjecište visina. Dakle, najprije idemo definirati visinu. Visina je dužina koja povezuje vrh sa nasuprotnom stranicom i okomita je na nju. Ovu točku dolje sjecište visine i stranice zovemo nožište visine. I možemo sad pogledati kako dobijemo taj ortocentar. On se dobije tako da se povuče jedna visina, druga visina i treća visina. Znači, iz svakog vrha idemo na suprotnu stranu. U principu ovog ne treba biti izvan, dovoljno je samo visinu. Međutim, što ako nam se dogodi ovakav trokut? Ako se dogodi ovakav trokut, onda više nam nisu dovoljno ove naše stranice trokuta,
Jer, na primjer, iz vrha C, okomito kada idemo, fali nam stranice, moramo produžiti stranicu. Iz tog razloga postoje te, znači, produžeci kao pravci. Znači, ortocentar je na pravcu na kojem se nalazi stranica AB i oni su, gledajte, on je izvan trokuta. Dakle, malo razmislite kad će on biti izvan trokuta, pogledajte tu koja je ovo situacija o kojem se trokuta radi i kada će biti unutar trokuta. Ovdje možete samostalno sve to lijepo konstruirati. Evo, to nam je i treća točka. I još jedna stvar koja nam treba, a to je Heronova formula. Ona nam služi za računanje površine trokuta kada su zadane tri stranice. I sad smo tri formule objedinili. Obično se ova prva koristi. Pa iz nje, kada dobijemo površinu, onda možemo naći polomjer upisane ili opisane kružnice. Ovo je super nekakva, kako kalkulator neki, gdje vi izračunate, znači formula je izgleda složena na prvu ruku, ali jednom kad ju naučite, kasnije ćete ju stalno koristiti za računanje površine trokuta. Znači imamo S, što je poluopseg, A plus B plus C kroz 2, onda smo oduzeli A, S minus A, pa smo oduzeli B, pa smo oduzeli C, pa smo sve pomnožili i korijenovali. Evo, to upravo radi po koracima, tako da kad budete dobili domaću zadaću, možete provjeriti da li vam je postupak točan. Znači, recimo, onda berete neku, to je sad 3, neka bude neki drugi broj, 4, aha, neka bude recimo 5, onda stavimo tu da nam bude, ne znam, 8, i recimo neka nam ovaj bude 2. Što mislite, da li je to dobro definiran trokut? Ajmo vidjeti. Ops, nema. Znači, što znači ovo? Mi imamo 8 jednu stranicu trokuta, ali druge dvije su 5 i 2. Kad bi uzeli u šestar 5 i zarezali i kad bi uzeli u šestar 2 i zarezali, falilo bi na mjesta, znači došli bi na stranicu i ne bi bili u zraku oni lukovi da bi se mogao konstruirati trokut. Ne vrijedi na jednakost trokuta. Pa ćemo ovo promijeniti i stavit ćemo na primjer stranicu 6. Evo našeg trokuta. Dakle, što se tu dogodilo? S je A plus B plus C, 19. S je opseg kroz 2, 19 kroz 2. Onda smo tom S-u oduzeli stranicu A minus 5, dobili smo 9 polovina. Pa smo oduzeli od S-a stranicu B, 8, dobili smo 3 polovine. I konačno C, 6, dobili smo 7 polovina. Sve to kada pomnožimo, dobijemo neki razlomak pod korijenom i kada se izvadi korijen, evo skoro 400, dobili smo neki djelomičan rezultat koji je do kraja sređen, odnosno djelomično korijenovan. Dakle, svakako preporučam kad budete pisali zadaću da ovo otvorite i da provjerite svoje rješenje. A ovdje vam je stvarni trokut nacrtan s tim dimenzijama. Dakle, dovoljno je samo promijeniti vrijednosti točkama. Okay? I sad nam je još za kraj ostalo težište trokuta, znači definicija težišnice. Ona nam treba da bi definirali težište, isto kao i sve ostale točke. Za svaku točku nam trebaju dužine. Dakle, težišnica je dužina koja spaja vrh trokuta s polovištem na suprotne stranice. Polovište, vrh. Polovište, vrh. Dakle, ako to pomičemo, uvijek je polovište, vrh. I T, A, T, V i T, C. Dakle, težište trokuta je točka u kojoj se sjeku sve tri težišnice. Težišnice trokuta sjeku se u jednoj točki koju nazivamo težište trokuta i težište dijeli svaku težišnicu u omjeru 2:1, dakle od vrha 2:1, znači ukupno tri dijelova. Mi možemo sad ovaj dio uzeti u šestar, tu zarežemo i točno ćemo dobiti na pola, znači dva dijela i ovaj treći dio. 3 jednaka težišnica, težište je podijelilo ovu težišnicu, ono točno na 1/3 i na 2/3. Ok, to se možete vidjeti kad pomičete, ove su tu vrijednosti mijenjaju, ali tu se vidi da je uvijek 2. Znači AT:TE, ovo je duži dio, kroz kraći dio je uvijek 2. I sad samostalno sve to možete lijepo konstruirati. To smo isto rekli, sjecište je težišnica i konačno možemo i zadaću zapisati. Dakle, ovdje vam je poveznica, odnosno QR kod na cijelu GeoGebra knjigu.
Konstruirajte 4 karakteristične točke trokuta i riješite ove zadatke.